Lider partije Udar Vitalij Kličko odustao je od kandidature na predsjedničkim izborima u Ukrajini, smatrajući da je jedini put za pobjedu na izborima da demokratske snage stanu iza jednog kandidata. Demokratske snage trebaju imati zajedničkog kandidata koji ima najširu moguću podršku i najveću šansu za pobjedu. Danas je to prema mom mišljenju Pjotr Porošenko. Kličko, koji se planira kandidovati za gradonačelnika Kijeva, odluku o povlačenju sa predsjedničkih izbora donio je nakon što su ankete pokazale da prednost ima milijarder Porošenko. Ovaj biznismen i bivši ministar vanjskih poslova obećao je da će između ostalog napraviti modernu i efikasnu vojsku koja će braniti suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. Danas, zajedno sa Kličkom i strankom Udar, objavljujemo da je naš cilj nova Ukrajina i život na novi način. Cilj je napraviti Ukrajinu koja će biti bogata, slobodna, a stanovnici sretni što su Ukrajinci i što žive u zemlji koju poštuje cijeli svijet. Povlačenjem Klička postalo je izvjesno da će se na izborima voditi borba između Porošenka i nekadašnje premijerke Julije Timošenko. Posljednje ankete su pokazale da Porošenka podržava oko 25% Ukrajinaca, dok Timošenkovu oko 8%, ali bivša premijerka nije poslušala savjete da se ne kandiduje.